Ako će u nedjelju opet ona biti izabrana, ne sumnjam da ćemo i dalje biti prisiljeni gledati modnu reviju na Pantovčaku i to ne baš dobru. Prvi krug predsjedničkih izbora je iza nas. Sva sreća jer ne znam koliko bi još mogao dugo slušati toliko količinu lažnih obećanja. Trenutna predsjednica Kolinda nije baš bila oduševljena s poretkom prije neki dan. A mi nismo bili oduševljeni njezinim govorom u kojem nije rekla ništa drugo nego pobjeda! Uvijek sam se pitao koja to djeca idu na političke skupove u tineđerskoj dobi. Shvatio bih da idu slušati Gretu, nego Kolindu. A ona se kao i Tito okupila klincima oko sebe. Ne znam što od nje možeš naučiti, pa čak niti kako se dobro odjenuti. U već ponovljenoj haljini, inspiriranoj filmom Moje pjesme, moji snovi, treptala je trepavicama i valjda je držala govor. Njezin pokušaj da bude hrvatska Kim Kardashian, ne znam da li joj je uspio, ali je sljedbenika na društvenim mrežama skupila. Bome smo se u ovih 5 godina više zabavljali njezinim kreacijama i biserima nego ono što je govorila. Ako će u nedjelju opet ona biti izabrana, ne sumnjam da ćemo i dalje biti prisiljeni gledati modnu reviju na Pantovčaku i to ne baš dobru. Nažalost, modno o predsjedničkom kandidatu Milanoviću ne mogu puno pričati jer je njegov stil i više nego dosadan. Mora se priznati da je Kolinda oku ugodnija ako ćemo gledati po ljepoti. Samo što nitko od nas ne traži lijepe političare, nego pametne. Tako da smo tu u nedoumici. Što napraviti? Napuhnuti Milanović inače hoda u crno-bijelim kombinacijama i to stalno. Meni je to u redu da se to ne sastoji stalno od jednog te istog, jer opet ću reći da je dosadno. Čudno, ali uspio je staviti kravatu nekoliko puta u zadnjih mjesec dana. A ako Zoran dođe na Pantovčak, morat će ipak malo uložiti truda u odjeću, jer gledati ga stalno u istom je još gore nego gledati Kolindina preslačenja. Nemojte zaboraviti ići na glasanje i vidimo se za tjedan dana. Bok!